Svaka osoba koja se liječi u zdravstvenim ustanovama u Hrvatskoj ima pravo na svoje dostojanstvo, privatnost, obaviještenost o zdravstvenom stanju, sudjelovanje u donošenju odluka, odbijanje zdravstvene usluge, napuštanje ustanove, ali i pravo na naknadu štete te brojna druga. Ova prava, nažalost, često se narušavaju, a iako to može čak pacijenta dovesti u životnu opasnost, u najvećem broju slučajeva se radi o naizgled malim stvarima koje ipak mogu narušiti povjerenje u medicinsko osoblje te otežati liječenje ili oporavak. Masa od naših ljudi dolaskom liječniku osjete da nema empatije koja je osnovni pokazatelj da nekog prihvaćate kao osobu, pa tek onda kao bolesnu osobu, odnosno pa tek onda kao pacijenta, pa bolesnu osobu. No kada su im prava narušena, pacijenti se vrlo rijetko žale, bilo zato što ne znaju da na to imaju pravo ili jer se ne žele zamjeriti liječnicima o kojima bi u budućnosti moglo ovisiti njihovo liječenje. To se nastoji promijeniti projektom Ja sam pacijent, koji provodi Povjerenstvo za zaštitu prava pacijenata Osječko-baranjske županije u suradnji s Osječkom udrugom Vaga, te koja je financirala Osječko-baranjska županija. Cilj projekta je unaprijediti znanje pacijenata vezano uz zaštitu njihovih prava, te su u sklopu projekta otisnuti promotivni materijali, leci i plakati, a pripremljeni su i sandučići u kojima pacijenti mogu ostaviti svoje pritužbe. Sandučići u koje možete anonimno ubaciti, dakle na običnom papiriću, pa evo čak i na s druge strane ovoga letka je prazno, znači možete to iskoristiti da napišete eventualno što mislite da vam se dogodilo, a nije se trebalo dogoditi u tom trenutku kada ste zatražili zdravstvenu skrb u javnoj ustanovi. Dakle, su smješteni u 14 zdravstvenih ustanova na području Osječko-baranjske županije. Pritužbe ili pitanja građani mogu ostaviti putem Facebook stranice obz.pacijenti, poštom na adresu Upravnog odjela za zdravstvo i socijalnu skrb u Kapucinskoj 40/1 u Osijeku ili telefonski na broj 221-643. Odgovore na sva pitanja može se dobiti u Osječkoj udruzi Vaga, a tamo se osobno mogu obratiti svi koji smatraju kako su im narušena prava pacijenata. Putem web stranice udruge Vaga, koja je partner u provođenju ovog projekta, također imate posebno jedno područje gdje imate sve podatke, znači i mail i telefone i sve možete pronaći. Dakle, nisu svi, nemaju svi pristup internetu, nemaju svi svoje računalo, tako da evo, stvarno smo pokušali na sve moguće načine zapravo pružiti više alata kako bi se oni iskoristili. U sklopu projekta u suradnji s mladim osječkim umjetnicima izrađen je i kratki edukativni film o pravima pacijenata koji će se prikazivati u medijima, uključujući i u programu televizije Slavonija i Baranja.